Zanima me jasno objašnjenje vezano za šerijetski brak bez intimnog odnosa uz dogovor otelja. U svakom pogledu po pitanje je kako i na koji način da se e, momak, budući ako Bog da doženja, upozna sa suprugom, a da ne rade ništa što je sporno i zabranjeno. Ono što je najbolje i najklasičnije i najjednostavnije jeste e, kontakt između e, momka i djevojke u prisustvu njenog mahrema ili njene neke sestre odnosno treće osobe da se oni ne osamljuju sami. Znači ono što je zabranjeno prije znači vjenčanja. Pa makar imali saglasnost roditelja, ne smiju se mladinci budući osamljivati, a da ne govorimo da se ne smiju dodirivati, ljubiti, a da ne govorimo o intimnom kontaktu. Nažalost, nekada ljudi pitaju čovjeka, jesu li ti saglasan se, tvoja čirka uda za mene, kaže jesam. I on na osnovu toga, prije vjenčanja smatra da je to završeno i onda se osamljuje sa djevojkom do didruje, pa nekada čak imaju intimni kontakt. To je samo početna saglasnost, ali do dana vjenčanja nema znači osamljivanja i nema dodirivanja da ne govorimo kako nema znači intimnog kontakta. Tako da osoba koja želi nema sporno ništa i o tome smo govorili na predavanjima kada smo imali seminar, predbražni seminar za omladinu, govorili smo da nema sporno ništa u tome da momak dođe kod djevojke tri četiri pet puta da sjedi i da razgovaraju, da se upoznavaju čak šta više tu je potrebno, ali je bitno da taj njihov razgovor bude na način da se ne osamljuju, da sa njima bude ili njena majka ili njen otac ili njen brat ili njena sestra znači i ne treba tu nekoga da ajde da kažemo neko se stidi, to su ozbiljne stvari tu nema volim te, ne volim te to su ozbiljne stvari u kojima se govori o životu, o budućnosti, o uvjetima o načinu života tako da nema nikakve smetnje da bude pored njih neko ko znači i slušata njihov razgovor a i na kraju krajeva i ne mora slušati ali je bitno samo da oni sjede odvojeno i da se ne osamljuju <clears throat>